Autor spomenika je Ivan Pavić, zvani Margud, inače dragovoljac Domovinskog rata, pripadnik Škverskog bataljuna iz 1990. 114. brigade Omiške bojne i 6. domobranske pukovnije, časnik Hrvatske vojske. Zahvaljujemo se autoru, a uz njega i svojevrsnim partnerima u projektu, također dragovoljcima Domovinskog rata. Predsjedniku Udruga veterana Domovinskog rata Brodosplit, Goranu Kosoru, časniku Hrvatske vojske. Vlasniku kamenoklesarske radnje Jerončić, Ivici Jerončiću. Vlasniku kamenoklesarske radnje Gotovac, Ivanu Gotovcu. Nešto više o samoj simbolici spomenika reći će nam sam autor u nastavku programa nešto malo kasnije. Nakon što je spomenik otkriven, uslijedit će i polaganje vijenaca i paljenje svijeća, i to ovim redoslijedom.